naučiti. No prije toga, evo, zamolit ću i voditeljicu odjela za poljoprivredno zemljište Gradskog ureda za poljoprivredu, gospođu Branku Mrakužić, evo da nam kaže nekoliko riječi o ovome priručniku. Omogućuju da nadograde svoje znanje, izradili smo se učilišni priručnik urbano biovrtlarstvo. Evo, danas je prilika da vam ga i dodijelimo, nadam se da će vam koristiti. Evo, ja ću vas. Za vas, izvolite. Za volanić. Može, nema. Radić crveni. Hvala.